U općini Jakovlje je održana nova sjednica općinskog vijeća. Na njoj je načelnica Borovec predstavila izvršenje općinskog proračuna za 2023. godinu. Evo, danas smo održali 23. sjednicu općinskog vijeća općine Jakovlje, gdje smo između ostalog donijeli izvršenje proračuna za razdoblje od 1. siječnja 2023. do 31.12.2023. godine. U protekloj godini ostvareni su prihodi od 4 milijuna i 404 tisuće eura, to je evo veliki su to prihodi za našu općinu Jakovlje. Moram reći da je od tih 4 milijuna i 404 tisuće 2 milijuna i 600 ostvareno bespovratnih sredstava iz drugih izvora, evo to su fondovi, znači i razni ministarstva gdje smo ostvarili bespovratna sredstva većinom za realizaciju brojnih projekata koji su evo poboljšali komunalnu infrastrukturu svih naših mještana. Načelnica se osvrnula i na pozitivan trend punjenja, odnosno povećanja godišnjeg proračuna. Izvorni proračun za prošlu godinu iznosi negdje oko 1 milijon i 700 tisuća eura, što moram reći da je također isto veliki prihod. Kad pogledamo unatrag, ne znam, 2-3 godine kad je taj proračun iznosio oko 1 milijun eura. Mi smo zadovoljni evo takvim prihodom. Nadamo se i u buduće povećanju prihoda, općinskog prihoda. Mi dalje pripremamo projektnu dokumentaciju kako bi bili spremni javiti se na otvorene pozive i isto tako još osigurati i bespovratnih sredstava za drugih izvora. Općina je osigurala i daljnje provođenje projekta Zaželi na svome području. Pa jesmo, evo jako smo veseli što smo ostvarili bespovratna sredstva za projekt Zaželi u općini Jakovlje broj 3. Zaposlili smo 10 osoba s područja općine Jakovlje koje će se brinuti o 60 krajnjih korisnika. Naši zaposlenici evo su počeli sa današnjim danom obilaziti svoje korisnike i ono što je najvažnije da smo opet i mještanima omogućili pomoć u kući koja im je itekako potrebna. Ono što je najvažnije je da taj projekat evo traje 3 godine, što je jedno lijepo razdoblje da su naši mještani sigurni da će evo jedno to duže razdoblje imati pomoć u kući. Na sjednici usvojena je točka o davanju suglasnosti na promjenu cjenika za obavljanje javne usluge sakupljanja komunalnog otpada na području općine Jakovlje. Dalje evo donijeli smo također odluku o promjeni odvoza komunalnog otpada sa područja općine Jakovlje. Do sada se otpad odvozio 4 puta mjesečno, miješani komunalni otpad, jedanput se odvozio reciklabilni, pošto većina evo mještana mjesečno 2 do 3 puta znači ostavlja kante za odvoz miješanog komunalnog otpada, donijeli smo odluku da će se on odvoziti 3 puta mjesečno, a reciklabilni otpad ostaje jedno mjesečno. Smanjenje količine komunalnog otpada na području Jakovlja sigurno ima veze sa osiguravanjem sve potrebne infrastrukture građanima za odvajanje komunalnog otpada od strane općine.